će li preletiti dalje. U taj gornji dio i ovdje ostajemo bez stealthija. Tako da svakome se dogodi neki loši meč. Ovdje je Tare. Mape. Tako da, ovdje Team Unexpected Savu pokušava napraviti prijelaz preko ceste, međutim iz prona tamo. I su možda čak i u nekom sandviču tamo. Teron ovdje lijepo nalazi Gavru. Imaju dosta dobru poziciju, a sada da li će iskoristiti... ovdje je Dogzer pušao. Pomutiti račune. Jako lijepi nok. Ovo je marker, krajograd i ne može ga tući. Digo ga je. Nokna. Mrtv. Ova ti soli, ja idem njima. Pika ove od gore. S druge strane se Lucid priključio fajtu. I ovo je sada. Dobro to izgleda za njih, pogotovo što su Omenosi sada ovdje ušli u fajt sa timom Diamond. Lijepo je našao ovdje Mamića Suix. I posilica je nokan ovog puta. Alex Tix je vratio taj nok i Suix je sada, kako lijepi play, Mračale uspio izvući drugu poziciju, hoće li dobiti, hoće li uspjeti potvrditi te killove. Sada je svašta moguće, imaju svi riđeve, evo vidi ovdje Suixa, dobro ga je našao ovaj nok, ali išao je na finish, tako da ipak winner chicken dinner za Omenose. Evo, ostali smo bez jednog igrača iz SSM-a. Evo ga, ovdje je potvrđeni kill. Što li je sada Voj tu učinio? Kao da se nekako iznenadio što su potvrdne po ovom Miramaru. Voziti se sa tim... svim vozilima to malo udariš u nekako... Ide sada push agresivno. Jako lijepo tu našao headshot na Savi. Za trenutak mi se učinilo kao da će možda i nokat svog teammatea. I ovo je sada do znanja Omenosima ispred sebe da je on tamo. Ali sada... ovdje je tu ubio iz Omenosa. Događa. Lijepo sada on nalazi. Samo da preživi. Više, evo ovdje Zera BiH, 10 kilova za njega. Ovo je meč o kojem će se, barem što se njega tiče, o kojem će puno pričati. I ovo je još jedan kill za njega. 1v2 trenutno. Ali nije mogao dalje od ovoga. Winner chicken dinner, treći za Balkan Eaglese i sa 8 kilova. Između tri igrača Misfica, kako bi se sada našao na ovom tu dijelu. 16 metaka ima. Ostajemo bez njega. Nije uspio čak ni dobiti taj kill. Evo opet Marković nalazi jedan nok, drugi nok. Ovo je snaga. Ovo je sada... Čeka sada Fiću. Za mil... Od njih. Interesantan split. Ovdje sada. Jako lijepo. No nemoj, njega uzmi ga! I drugi isto ga, završilo. Da. Gdje će na mapa? Sada snipovci! Jao, u rotaciju! Nezgodnim! Ja sam sve. Još ja na meni. Šuti.
pare. Bravo. Šutno. Proti te killove. Osam HP-a i jako dublje. Uđu dublje u safe, team M4, sjećate se, izgubili smo dva igrača. Sadu lekcijan. Čete. Maše malo. Jako blizu i evo sada ga je uspio pronaći. Sada ga... Serum sada ovdje. Jako lijepo. Blank. Zašto taj čovjek može... Može izmisliti, a ovdje ostaje... Našao je tu Lukarux. Fejda. I ovdje je Tare napravio malo buke. Tako da znaju točno i njegovu lokaciju. I to će biti winner chicken dinner za tim Lucid. 12 kilova sada za njih. Je li to bio posrijedi neki disconnect? Teško mi je reći, Vin Toto sad ovdje ne može. Tako da se trejdaju među vremenu, ne mogu vjerovati, ako ovo vidiš preživi, ja osim. Ovaj će pušati sad na zeleni pucaj. Još je unutra. Ja sam ga hitam. Bravo, bravo, bravo. Gdje drugi? Pomaže i to što su... ...inuli tim broj 3. Naprijed što i kako, evo ovdje Danilovna. Lukarux dosta agresivno naprijed prema njemu. Opa, lijepo je sad to koristio. Ja to tu vrezam. Ostali smo bez njih. Ostali smo bez njih na trećoj poziciji. Sada imamo jako lijepi, jako lijepi. Kako je sada ovo lijepo sjelo. Benku, dva nok. I ovo će biti winner chicken dinner. Ako se ne varam, prvi za tim Tao. 7 kilova, lijepo.